Imaš tu naći kakve dijelove dana? Nešto smo, jedno smo riječi izgubili negdje. A? Jesmo? Nismo, sve je tu. Znači imamo jutro, a onda prijepodne. A, ti si uzeo nešto drugo, jel da? Koju si riječ uzeo? A uzeo si poslije podne, a poslije jutra ne ide poslije podne, nego ide prije podne, pa nam je riječ zato i pobjegla. Znači prije podne, onda ide, nema tu pravo, ide podne. Poslije podne, večer i noć. Odlično. Pa je reći ćemo, hoćemo sad zajedničko noć, kako ide? Jutro, prije podne, podne, poslije podne, večer. A danas jedućeni redom nabroja Lucija. One radne dane. Koji su radne dane? Može Lucija redom. Koji je to prvi dan? Treba. Pa četvrtak, prvi rad. Ne, petak, onda utorak, ponedjeljak, nemaju buni. Da ne moj. Družimo li se roditeljima tih dana? Da. Ako hvate vremena. Odlično, to sve jako dobro znamo što radimo, što zrači, što ne radimo. A ja ću vas sad ispitati ovako nešto. Što smo mi radili jučer? Nismo u školi. Koji je jučer bio dan? Evo. Znači, jučer je bio ponedjeljak. Koji je onda danas dan? Danas je Noa. A što će onda biti sutra? Ajde pronaći ako je jučer bio ponedjeljak, što je danas i što će biti sutra. Ako je jučer bio ponedjeljak, onda je danas utorak, a sutra će biti srijeda. Na redu si. Znači, danas je nedjelja, odnosno sutra je nedjelja. Koji danas onda dan? Ako je sutra nedjelja. Koji je onda danas dan? Subota. A koji je onda bio prije subote i jučer? Ja znam. Ma zna to, kak ne bi znao. Znači, bio je Kako? Ma evo vidiš, ispravio se. Srijeda. Znači, odlično. Trebamo jednu sličicu još ovdje. Ovdje skoro jednu. Od prve se pogodila. Znači, što imamo na ovoj sličici? Znači, evo, rekli ste da se tu radi o jednom godišnjem dobu koje je sada. Jel neko zna možda reći kad je to godišnje doba počelo?
se? Ispod krovova. Da vidimo. Proljeće vrijeme može biti kako sve? Promjenjivo. Što je jučer bilo? Kiša. Jutros? Slabo sunce. Vjetar je bio jak, tako je. Što još imamo? A kako je sada? Znači, i sunčano, oblačno, kišu nazivamo promjenjivo. Rekli smo da se javljaju pjesnici proljeća, proljetnice. Ko se evo da tu budio? Jazavac, jegarice koje su spavale za isti san i vratile su se. I lastavice, znači došle su ptici selice. A što ljudi rade u proljeće? Se mi budimo? Tako, evo, sadio je krašen. U proljeće ljudi obavljaju proljetne radove, više vremena provode gdje? U vrtovima. Ili imamo mi vrtove u gradu, kako mi zovemo naš gradski onaj? Parkovima, tako je. Više se družite i igrate vani, a sad neko reći, kada je vani, kada su ljudi više vremena vani, na što svi moramo zajedno jako dobro paziti. Na okoliš. Ne bi se ugušile. Znači, evo, na blagajni imamo jednu dobru blagajnicu, jel da? Pa pelikan. Hoćeš reći što je ovo? Hoćeš rečicu? Evo, pelikaniću. Znači, gdje je spremno? U toboma. Dobora. Sad je tema. Sad je tema. Sad je najbolje. To mi je najbolje. Što je kupila? Puno? Stavio vodu. Grača vode. Što će raditi s plastičnom flašom? Donjet će na dobi plaže dati. Znači, zamijenit ćemo gore, evo. Najbolja mi je scena. Otiće na reciklažu. Otići će na reciklažu.